Sredinom 10. mjeseca 2021. godine Mark Zuckerberg promijenio je naziv Facebooka u Meta, te je najavio da će u Europi zaposliti 10.000 ljudi na razvoju metaversa. To je koncept kojeg neki ljudi smatraju budućnošću interneta. Trenutno je u ranoj fazi svog razvoja i potpune primjene u svijetu, međutim uz svu sadašnju tehnologiju i ubrzani napredak, smatram da će se Metaverse početi intenzivno i svakodnevno primjenjivati u idućih 3 do 5 godina. Iz tog razloga u ovome videu htio bih pobliže objasniti što je točno Metaverse, kako funkcionira, koje su ključne prednosti i mogućnosti primjene Metaversa, te kako će kriptovalute biti povezane s Metaversom. Metaverse je mreža virtualnih 3D okruženja u kojima ljudi mogu komunicirati jedni s drugima i digitalnim objektima dok upravljaju avatarima, odnosno digitalnim verzijama samih sebe. Ovo je jedna od mnogih definicija koje nastoje objasniti bit Metaversa. Mnogi ga povezuju s industrijom igara, međutim to je samo jedna grana gdje će se moći primjenjivati. Dva glavna aspekta Metaversa su virtualna prisutnost i interoperabilnost. Virtualna prisutnost je definirana kao osjećaj da je vaša digitalna verzija prisutna u virtualnoj okolini i da može komunicirati s drugim osobama, odnosno njihovim virtualnim verzijama. A interoperabilnost bi bila mogućnost nesmetanog kretanja između različitih virtualnih prostora pomoću vlastitog avatara i prenošenje svih virtualnih predmeta iz jednog prostora u drugi. Ovaj aspekt se najčešće veže uz blockchain tehnologiju jer se uz pomoć nje virtualna imovina može prenositi velikom brzinom i uvijek je pod kontrolom samog korisnika. Jednostavno objašnjeno, Metaverse bi bio internet kojem je neko udahnuo život i dao mu 3D oblik. Za razliku od današnjeg interneta koji koristimo tako što gledamo u ekran, u virtualno okruženje ćete moći doslovno ući i izaći. Jedna od ključnih prednosti Metaversa trebala bi biti prisutnost, drugim riječima mogućnost da budete na određenom mjestu i da se družite s ljudima bez da morate gledati u ekran. Ideja da se možete družiti s drugim ljudima u virtualnom prostoru kao da ste u stvarnom svijetu je privlačna pogotovo u vrijeme u kojem je pandemija ograničila kontakte. Jednom kad se tehnologija dovoljno razvije, pojavit će se nove korporacije koje će imati vlastite vizije kako koristiti Metaverse. Kao što je danas sve povezano putem interneta, tako će svi Metaversi biti međusobno povezani. Trenutna primjena Metaversa se najviše spominje u kontekstu nekoliko kategorija. Prva i najveća kategorija je gaming industrija. Gaming industrija je plodno tlo za implementaciju Metaverse rješenja. Najpopularniji naslovi današnjice poput Fortnite-a i Axie Infinity-a već imaju u sebi neke karakteristike Metaversa, međutim sve aktivnosti su dostupne isključivo unutar same igre. Ono što je bitno za razvoj Metaversa je da mnoge igre današnjice već stavljaju veliki naglasak na društveni aspekt. Zahvaljujući multiplayer opcijama možete jednostavno komunicirati s ostalim igračima i istodobno prelaziti razine unutar igre. Kako tehnologija bude napredovala, stvorit će se uvjeti za interoperabilnost, zbog čega će igrači svoje likove ili virtualne predmete moći prebacivati iz jedne igre u drugu ili ih razmjenjivati za druge. Iduće važno područje primjene Metaversa bila bi komunikacija i društvene mreže. Jezgra Metaverse koncepta trebala bi biti ljudska interakcija. Mnoge svjetske tvrtke poput Facebooka već sada razvijaju aplikaciju za VR sastanke. Za razliku od trenutno popularnih video poziva, korisnici će moći ući u virtualni prostor s kolegama gdje će se moći održati radni sastanak. Još jedan zanimljiv primjer je aplikacija VR Chat koja je u potpunosti fokusirana na druženje i upoznavanje novih ljudi u virtualnom prostoru. Ovakav način komunikacije mogao bi pozitivno utjecati na rad od kuće koji je postao aktualan u trenutnoj pandemiji. Umjesto da osoba putuje do mjesta rada, uz pomoć ovakvih aplikacija moći će se komunicirati s kolegama u virtualnom uredu. Treća važna primjena Metaversa bi bila trgovina. Zamislite samo budućnost u kojoj možete isprobati određeni komad odjeće tako da posjetite virtualni shopping centar. Odlazak u centar bi se činio stvarnim dok vi zapravo radite sve iz udobnosti vlastitog doma. Vjerovatno vam ovo zvuči nestvarno sad, ali kroz nekoliko godina će vam takve stvari biti uobičajene i primjenjivat ćete ih svakodnevno.
Isto tako, izvršni direktor Epic Games tvrtke Tim Sweeney nedavno izjavio za Washington Post da zamišlja svijet u kojem će proizvođač automobila reklamirati novi model na način da ga ubaci u virtualni prostor i omogući potencijalnim kupcima da ga unutar tog prostora isprobaju. Četvrta važna primjena metaversa bilo bi obrazovanje. Metavers bi mogao uvesti revoluciju u edukaciji. Virtualne škole i učionice mogle bi postati standard za učenike budućnosti. Isto kao što se dio posla preseliti u virtualne urede, nastava će se održavati u obrazovanim digitalnim prostorima, laboratorijima i drugim prostorijama. Zamislite da se lekcije iz povijesti odvijaju tako da učenici kroz virtualni muzej dožive kako su ljudi živjeli u određenom razdoblju, ili da izvode znanstvene eksperimente u modernom virtualnom laboratoriju. Očekuje se da će Metavers imati poveznicu s ekonomijom stvarnog svijeta i da će eventualno postati važan gospodarski faktor. Zbog toga Metavers će morati omogućiti tvrtkama i pojedincima da sudjeluju u svim ekonomskim aktivnostima na način na koji to čine u stvarnome svijetu. Jednostavno rečeno, to znači da će ljudi i tvrtke moći graditi, trgovati, ulagati i razmjenjivati robu i usluge. Veliku ulogu u tome trebale bi imati kriptovalute i NFT projekti. Kriptovalute su već postavile temelje za suvremeni financijski sustav te potpuno otvorenu i transparentnu ekonomiju. Zahvaljujući blockchain tehnologiji, svaka transakcija i prijenos imovine su sigurno pohranjeni, a informacije o njima su lako dostupne. Dodatno, veliki iznosi se mogu slati velikom brzinom uz niske naknade. NFT će također imati veliku ulogu jer će ljudima i tvrtkama dati potpuno vlasništvo nad svim digitalnim predmetima, posjedima pa i likovima unutar metaverse igara. NFT su digitalni certifikati koji uz pomoć blockchain tehnologije bilježe prijenos vlasništva digitalnih predmeta. NFT ima arhitekturu koja odgovara potrebama metaverse projekata. Trenutno se puno vremena ulaže u razvijanje aplikacija koje će omogućiti da jednom kupljeni digitalni predmet možete koristiti u više različitih metaversa. Na primjer, tvrtka Polygonal Mind trenutno razvija sustav koji će omogućiti ljudima da kupuju 3D avatare kao NFT-ove. Jednom kad ih kupe, korisnici će ih moći koristiti u igrama kao skinove ili u drugim dostupnim metaverse svijetovima. Danas već postoje projekti koji koriste blockchain rješenja i imaju obilježja metaversa. Unutar njih sve aktivnosti i transakcije se obavljaju putem jedinstvene kriptovalute koja se može primijeniti isključivo u tom metaversu. To bi bilo sve za ovaj video. Hvala vam što ste gledali i slobodno komentirajte ispod vaša mišljenja o metaversu i budućnosti virtualnog svijeta. Lijep pozdrav!